da se namjerava proglasiti isključivi gospodarski pojas, a danas na moje iznimno jasno pitanje predsjedniku Hrvatskog sabora Gordanu Jandrokoviću, hoće li to biti uvršteno na ovu sjednicu, dobio sam odgovor koji ste pretpostavljeno vi čuli, da ćemo o tome raspravljati na ovoj jesenskoj sjednici sljedeći tjedan ili možda na dva dana u onome zadnjem tjednu rada sabora. Ono što bi mi ovdje naglasili je problem proglašenja isključivog gospodarskog pojasa, ako on bude proglašen na istovjetan način kako je proglašen zaštićeni ekološko-ribolovni pojas. Naime, danas sve države Europske unije imaju pravo loviti ribu u zaštićenom ekološko-ribolovnom pojasu koje je proglasila Hrvatska. Ako se na isti način namjerava proglasiti isključivi gospodarski pojas, e onda smo mi hrvatski suverenisti protiv toga. To je obmana javnosti i to se radi isključivo zbog toga da bi Talijani zaštitili svoje Sredozemno more, svoj dio Sredozemnog mora od afričkih država, pretpostavljam prije svega tamo Tunisa i Libije. Dakle, ako je ovo samo igrokaz, mi smo protiv ovoga, ali ako se stvarno misli na pravi način zaštititi gospodarski pojas, znači i podmorje i sve ono što podrazumijeva, mi ćemo ovu odluku podržati. Ali moramo naglasiti da u tom slučaju tek je Andrej Plenković, odnosno ova hrvatska vlada, pokazala koliko je jadna, jer nije bila u stanju za to proglasiti, zaštititi svoje nacionalne interese desetljećima, godinama, tek kada to odgovara velikom bratu, u ovom slučaju to je Italija, onda će se prići zaštićenju hrvatskih gospodarskih.